predsjednika Vlade Republike Hrvatske i ministra hrvatskih branitelja Tomu Medveda. Ministra obrane Marija Banožića. Zadovoljstvo zaželjeti vam dobrodošlicu u prvi pete... Poštovane obitelji naših poginulih i umrlih hrvatskih branitelja i civilnih žrtava Domovinskog rata. Poštovani hrvatski branitelji, hrvatski ratni vojni invalidi, poštovani predsjedniče Vlade, uvaženi ministar obrane, poštovani državni tajnici i ostali dužnosnici Ministarstva hrvatskih branitelja, poštovani župani, gradonačelniče, ravnatelju doma hrvatskih veterana u PIK-u, poštovani načelniče policijske uprave, poštovani voditelj podružnice prvog veteranskog centra ovdje u Šibeniku, cijenjeni uzvanici, dragi prijatelji. Ovo je povijesni dan u Republici Hrvatskoj i iznimno sam sretan da se danas obistinjuju riječi koje smo gradonačelnik i ja izrekli u srpnju 2020. godine ovdje na ovom mjestu kad smo najavili izgradnju prvog veteranskog centra u Republici Hrvatskoj ovdje u Šibeniku. Pozdraviti ime cijele vlade na ovom zaista posebnom događaju otvaranja ovog veteranskog centra u Šibeniku koji najbolje simbolizira viziju rada ministra hrvatskih branitelja Tome Medveda. Mi smo, evo sada već 6. godinu skupa u vladi i radimo na svemu onome što smatramo da je dobro, prirodno, normalno i da je naša moralna obveza prema hrvatskim braniteljima i prema svim onima koji su dali najviše za slobodu Hrvatske. Smo našli rješenja i to na razini zaista visoke i dostojanstvene kvalitete. Daj nam danas i otpusti nama.